prekovremeni sati, manje djelatnika, veće obveze, ugovori za specijalizacije, pitanje koeficijenata u zdravstvu. To je samo jedan od niza problema i razloga nezadovoljstva liječnika. 5 strukovnih organizacija razmatra prosvjed ili štrajk, upozoravaju da se problemi ne rješavaju godinama. Predsjednica koordinacije obiteljske medicine Nataša Bantoskić, naša je gošća. Dobro vam jutro. Dobro jutro svim gledateljima. Iz Ministarstva zdravstva bilo je stiglo ovaj tjedan reakcija na anketu koju ste proveli, koja je ukazala na nezadovoljstvo. Ministar nije ignorirao nezadovoljstvo, iako kaže da je to, dakle, da više od pola liječnika nije izašlo na anketu. Kako gledate na to dimenzioniranje? Mi kao udruge smo jako zadovoljni odazivom na anketu. Tako, gotovo 6000 liječnika. Oko 6000 liječnika, to je nešto više od 41% ukupnog broja liječnika. Mi to smatramo da pače odlučnim odazivom na anketu, a bilo je za očekivati da će iz ministarstva ipak doći neki oblik umanjivanja tog uspjeha. Mm-hmm. Ali ako pogledate na našu anketu, odgovorilo je više liječnika nego što se građana odazove na izbore. Tako da mi smo jako zadovoljni. Ministar će otvoriti razgovore. Dakle, pozvao je na razgovor predstavnike Hrvatske liječničke komore. Osjećate li se tu zapostavljenim što nije pozvao, dakle, i sve strukovne, dakle, 5 vas strukovnih organizacija, dakle, krovnih koje ste organizirali ovu anketu? Nimalo se ne osjećamo zapostavljenim, zato što je naših 5 udruga vrlo čvrsto u svom zajedničkom nastojanju i organizaciji budućih događanja. A ovakav potez je bio za očekivati, jer je to jedan način razbijanja naše, hajmo tako reći, koalicije, pokušaj izdvajanja i davanja na važnosti samo jednoj strani. Koliko ja znam, komora je taj poziv odbila i zatražila da sve udruge budu pozvane na sastanak. Znači, želite pokazati jedinstvenost u ovim svojim nastojanjima. Apsolutno. E sad, ima li šanse, dakle, u svakom slučaju je bolje da dođete putem razgovora do onoga što želite, nego da se ide u ove sindikalne akcije. Kažem to i zbog toga što, evo, briga za svakog pacijenta i da pacijent ne bude na bilo koji način oštećen kad liječnici štrajkaju, to nije baš isto kao kad štrajkaju neki drugi, iako naravno sve službe nam trebaju. Ali htjela bih vas malo pitati, u prošlosti ste imali različite vrste štrajkova, neki su bili simbolični, bilo je tu takozvanih bijelih štrajkova kao radite, ali radite malo sporije, recimo, ne ovu ekstra normu, ili, na primjer, jednosatni štrajk. Jeste li razgovarali o načinima štrajka? Naravno, postoje različite vrste štrajkova i štrajk je jedan potpuno legitimni način za borbu za radnička prava, bilo o kome da se radi. Mi još nismo konkretnu odluku o tome u koju vrstu prosvjednih aktivnosti ćemo ići donijeli. Sve udruge su za sebe donijele zaključak i odluku, ali zajednički sastanak i zajednička odluka biti će tek idući tjedan, o tome ćete svi biti obaviješeni. Naravno, i štrajk i prosvjed i smanjenje prekovremenog rada i konvertiranje otkaza, sve to je na stolu i za što ćemo se odlučiti točno ovaj čas vam ne mogu reći. Naravno, ako bi to i bio štrajk, postoje zakonske procedure kako se ona najavljuje, organizira i provodi. I vidjet ćemo. Da, sve su opcije otvorene. Mogući su i jednosatni, i jednodnevni i regionalni štrajkovi, pa i generalni štrajk. Ali nešto konkretno vam o tome ovaj čas ne mogu reći. Liječnici su zadnji puta prije 10 godina štrajkali i kada se organizira štrajk, vodi se iznimno velika briga o tome
da pacijenti budu maksimalno zaštićeni i da nitko tim štrajkom ne bude ugrožen. Kako će pacijenti biti zaštićeni vama u pred ordinaciju obiteljske medicine? Svaki dan je vjerojatno dakle, mnogo onih koji su bolesni, koji trebaju vašu pomoć. Hoće oni biti onda dakle, svi ranije obaviješteni ako bude štrajk taj dan ili tako nešto? Naravno, pacijenti će biti obaviješteni kada i svi mediji i sve institucije. Zahtjeva je puno. Kako ćete odlučiti da kada ćete odlučiti, odnosno što bi vas zadovoljilo da odustanete od prosvjednih aktivnosti u smislu prosvjeda ili štrajka, ako krenu razgovori, dakle razgovori svih dakle, pet organizacija s ministrom, vjerojatno se onda neće kretati u nikakve aktivnosti. Gospođo Mašanka, i vi i vaša televizija i većina medija već godinama prati nastojanja udruga, evo ja mogu reći za svoju, za KOHOM, da ukažemo na sve probleme koji nas muče. Obraćali smo se ministarstvu i svim institucijama službeno, dopisima, javno, tajno, privatno, na sve moguće načine i ništa nismo postigli. Da, mi smo bili čak što više puno puta u ministarstvu na različitim sastancima. Dakle, razgovarali smo i sada smo spremni za razgovore, ali naše dosadašnje iskustva su pokazala da su to sastanci pro forme. Njima se ne rješava ništa. Njima se kupuje vrijeme, a problemi se podmeću pod tepih. I ništa se ne događa. Ovom anketom velika većina liječnika pokazala je da im je toga dosta i da više ne mogu čekati nekada u budućnosti, možda jednom, da će se nešto riješiti. Tako da nama je voda došla do grla i pacijenti to osjećaju. Pacijenti to osjećaju svaki dan. Oni vide kolike su liste čekanja, sve dulje i dulje. Oni vide da su im njihovi temeljni liječnici, obiteljske medicine, pedijatri, ginekolozi nedostupni, da čekaju satima, da ne mogu dobiti na telefon liječnika, da su pravila administrativna sve gora i gora, ograničavaju prava na zdravstvenu zaštitu i pacijenti mogu posvjedočiti, osobito u velikom broju županija koje nisu Zagreb, jel? Koliko im je teško, kako liječnika nema. Evo reći ću vam, evo, primjer od jučer. Dobila sam obavijest sa terena iz Doma zdravlja Vinkovci da tamo je ugovoreno 20 timova obiteljske medicine, a trenutno radi samo 10 liječnika, od kojih je jedan umirovljenik, a druga liječnica teško bolesna. Dolazi raditi. Preostalih 8 liječnika mora pokriti i onih 10 praznih ordinacija. Slična situacija je i u Zadarskoj županiji. U Zagrebačkoj županiji nema liječnika za zamjenu onih koji bi trebali otići na specijalizaciju. U Primorsko-goranskoj županiji specijalizacije čekaju, stopirane su dok se ne stvore zamjene. Dakle, situacija na terenu je vrlo kritična. Kakva će biti za idućih 5 godina, ja ne znam. Meni se čini katastrofa, raspad sustava. Znači, kadrovska devastacija se nastavila i u ovoj godini. Vi pratite zapravo broj liječnika koji odlazi u mirovinu, pa po tome možemo procijeniti i koliki će biti broj praznih ordinacija. To je samo jedan element koji vodi u nedostatak liječnika. Drugi je taj što mladi liječnici bez specijalizacija napuštaju obiteljsku medicinu. Ovi koji su sada još u njoj napuštaju jer dobivaju bolje ponude za bolničke specijalizacije. Pa i to doprinosi padu broja liječnika. Mi smo, evo sada, prije mjesec i pol, malo prije nove godine imali 2210 liječnika obiteljske medicine. Sada ih već imamo 2183 u samo 6 tjedana. Tako da, nažalost, moram konstatirati da i centralna i lokalna vlast pokušavaju nekako
štetu zataškati i pokazuju previše optimizma u javnim istupima. Ono što mi stalno ukazujemo je da nam struka propada. A ako propadne primarna zdravstvena zaštita, to se preljeva odmah na bolničku zdravstvenu zaštitu, na hitnu medicinsku pomoć koja ne može izdržati dnevni priljev pacijenata u Hrvatskoj od 150 do 200 tisuća. 150 do 200 tisuća pacijenata svakodnevno prođe kroz naše ordinacije. To je sad, kad ste spomenuli hitnu, isto pitanje tko je sve hitni slučaj i tu treba sigurno uvesti reda. Što kažete na ovo uvođenje reda koju provodi ministar s nadzorom? Dakle, Ministarstvo zdravstva je poslalo nadzore. Tu se dakle, pokazalo da neki liječnici bez valjanih odobrenja rade u javnom i u privatnom. Sad je tu i pitanje koliko uopće radnu kvotu ispune u bolnicama. Nadzor je obaveza svakog poslodavca, jel? Iz svih razina, od ministarstva do ravnateljstva ustanova zdravstvenih, šefova odjela i tako dalje. Dakle, tu nema ništa sporno. Mi smo liječnici, na nama je da radimo i pružamo neposrednu zdravstvenu zaštitu pacijentima. A na upravljačima i menadžerima je da kvalitetno upravljaju. Neka ministar šalje inspekcije, pa to je njegov posao. Gdje su bili do sada? Pa to bi trebalo biti nešto što se radi na dnevnoj bazi. Netko je u sustavu upravljanja zakazao. Jel? Nikakav oblik kršenja propisa ne podržavamo. I neka se nadzor provodi. Ali u ovom slučaju, evo, baš se je nekako zgodno poklopilo kada liječnici najavljuju svoje nezadovoljstvo i aktivnosti, da se onda prstom upire u one koji griješe. Ti ne predstavljaju korpus hrvatskog liječništva, njih sigurno neće podržati niti jedna naša udruga, i neka se red provodi. Dakle, pojedinci. Mi ćemo pratiti svakako vaše napore i hoće li doći do kao prvo nekog radnog sastanka za početak svih krovnih organizacija. Dakle, vaša odluka je negdje idući tjedan. Što ćete dalje? Naša odluka će biti sigurno idući tjedan i mi ovog puta idemo zajedno i čvrsto. Pa, nadamo se da će nas pacijenti podržati. To je za njihovo dobro isto. Hvala vam, gospođo Bantovskić. Hvala i vama.